Bok, mi smo iz udruge Dugine obitelji. Upoznali ste nas prije 1,5 godine kad smo predstavili prvu besplatnu slikovnicu o djeci s istospolnim roditeljima Moja Dugina obitelj. Prvu slikovnicu o djeci s istospolnim roditeljima u Hrvatskoj regiji. Od tada do danas, zahvaljujući vašoj podršci, slikovnica je došla u ruke više od 1000 osoba u preko 25 zemalja. Interes za prvom slikovnicom nadmašio je sva naša očekivanja i potvrdio nam da u našem društvu postoji potreba za sadržajima poput priče o Ani i Roku. Zato smo njihovu priču odlučili nastaviti. U novom nastavku Ana i Roko idu u posjet muzeju i parku prirode. Maštaju o tome što žele postati kad odrastu i druže se s novim likovima, a sve to u vizualno osvježenom izdanju slikovnice. Mislim da svako dijete zaslužuje obitelj, a za mene obitelj je grupa, mjesto, brlog nekakav gdje ljudi žive i dijele ljubav. A tko su ti ljudi, mislim da uopće nije bitno. Dogodi mi je ljubav na prvom mjestu. Naučimo djecu od najranije dobi da je svaka obitelj puna ljubavi, prava obitelj. I ovu slikovnicu želimo svim zainteresiranim osobama, obiteljima i organizacijama omogućiti potpuno besplatno. A da bismo to uspjeli, trebamo još jednom vašu pomoć. Podržite nas donacijom u crowdfunding kampanji i podijelite informaciju o kampanji među svojim prijateljima i poznanicima, a usput nabavite i svoj primjerak slikovnice. Nastavimo zajedno graditi društvo koje poštuje, prihvaća i slavi sve obitelji.